Potreba da se moli za duše, pa i one koje su umrle na glasu svetosti. Jedan drugi događaj još čudesniji i da nije utemeljen na autoritetu mudrog kardinala Giacoma di Vitria, ne bi se usudio iznijeti ga ovdje. Taj događaj nam pokazuje kako ponekad puta nekim dušama i najposebniji darovi u životu i u času smrti nisu pomogli da se spase muka čistilišta. Iz životopisa službenice Božije Marije di Oignes u Suriju, knjiga 2. poglavlje 3. na 23. lipnja. Godine 1208. živjela je u selu u provinciji Leigha u Belgiji neka sveta udovica koju je jako voljela Marija di Oignes. Udovica se razboli, te pade u krevet bolesna na smrt. Službenica Božja Marija ode da joj pomože i da je ohrabri. Ušavši u sobu, ugleda majku Božju kako sjedi do bolesničkog kreveta, te ju je najnježnije posluživala, tako je pazila na nju da ju je rashlađivala zrak sa jednom lepezom oko čela koje je gorilo jakom vrućicom. Nakon par sati, demoni što su stajali pred vratima naoružani svojim konopcima kako bi svezali tu odobranu dušu, otjera sam sveti Petar baš u času kada je umiruća ispuštala dušu u poljupcu sa gospodinom. Poslije smrti nastavljaju se čudesni događaji. Kod sprovoda sestra Marija vidjela je presvetu gospu u pratnji mnoštva djevica podijeljene u dva kora kako pjevaju brevijar za pokojnike, kod mrtvog tijela pokojnice. Vidjela je i samog gospodina koji je predsjedao tu ceremoniju u službi svećenika. Dakle, tko bi sumnjao da jedna tako posebno odabrana duša nije otišla ravno u nebo? No sudovi Božje providnosti se i itekako razlikuju od naših sudova. Poslije tako slavnog pokopa, službenica Božja se povukla u oratorij da zahvali gospodinu za tako velike milosti koje je pokojnici udijelio. No dok je bila u ekstazi, vidjela je dušu pokojnice kako je vode u čistilište, te bijaše osuđena na teške muke da bi se očistila od nekih nesavršenosti. Uplašena tim viđenjem, pobrine se da javi pokojničinim kćerima, vrlo kreposnim djevicama, sve tri se združe da bi zadovoljile Božju pravdu sa žarkim molitvama, milostinjama, postovima, mrtljenjima. Napokon poslije mnogo vremena duša pokojnice ponovo se ukaza sestri Mariji, rekavši joj da je napokon oslobođena svih muka, te da ide uživati vječno blaženstvo. Poslije toga primjera, tko se neće tresti od straha pred vlastitom sudbinom? Bilo bi zaista glupo razmišljanje da se ne moli za nekog pokojnika jer je živio svetim životom te umro kao svetac. Kako će se mnoge duše kajati u čistilištu zbog tih sudova previše blagih što se tiče vječnog suda? Mi smo vidjeli kako je sveti Augustin posve drugih nazora što se tiče strogosti Božjeg suda, jer je i poslije 20 godina poslije smrti svoje majke preklinjao i molio čak i svoje čitatelje da se mole za pokoj duše njegove majke Monike. Što se tiče te lakoumnosti o sudu o svetosti duša pokojnika, doneću tu jedan primjer koji sam izvadio iz kronika Male braće, 3. dio, 4. glava, poglavlje 7. U samostanu Male braće u Parizu umro je neki sveti redovnik koji je zbog svoje velike pobožnosti dobio nadimak Angelico. Neki njegov subrat, doktor teologije, vrlo kreposna života, propustio je služenje triju svetih misa, koje su se uvijek služile kada bi umro koji subrat fratar, činilo mu se skoro da vrijeđa milosrđe i pravdu Božju ako se moli za spas jedne tako svete duše. Po njegovu sudu morao se već naći u najvećim visinama nebeskim. Nakon par dana, dok je on molio u vrtu i razmatrao, te bio sav obuzet molitvom, ukaza mu se pokojnik u vatri, govoreći mu plašućim glasom. Dragi učitelju, molim vas, pomozite mi, imajte smilovanja sa mnom. Kakvu vam jadnu i siromašnu pomoć mogu pružiti o sveta dušo, upita redovnik. Ajme, ajme, ja se još uvijek nalazim u vatri čistilišta, čekajući tri mise koje ste vi morali dati služiti. Da ste održali vaš zadatak što naše konstitucije propisuju, sada bih već bio u nebeskom Jeruzalemu.
jer je redovnik za ispriku ukazao na sveti život koji je provodio pokojnik, kao i molitve i pokore, te točnost u vršenju pravila, te još mnogo drugih divnih kreposti, pokojnik usklikne. Ajme, ajme, nitko ne vjeruje, nitko ne shvaća kakav je sud kojim Bog sudi svoja stvorenja. Njegova neizmjerna čistoća otkriva pogreške i u našim najsvetijim djelima. Ako su i sama nebesa podložna nesavršenosti u njegovim očima, koja su sama čistoća, kako bi se mogao čovjek bijedno stvorenje pokazati pred njim posve čist? Pravedno je da mu se dade račun do zadnjega novčića. Da ste sa svim znanjem koje posjedujete samo malo bolje shvatili beskrajnu svetost Božju, ne bi moju svetost prosudili takvom strogošću. To rekavši, nestane. Dobar redovnik se požuri da odsluži tri svete mise, kada mu se trećeg dana ukazao na blažena duša da mu zahvali i javi da je gotovo čišćenje i da odlazi u nebo, da primi nagradu za svoje kreposti. Po svemu tome moramo zaključiti da se, nažalost, ne misli na strogost kazne u čistilištu, te na beskrajnu svetost onoga koji ne podnosi niti najmanju mrlju u svecima svojim. Kada bi se malo više razmišljalo o toj istini, sa mnogo više pažnje bi se pazilo na lake grijehe, na koje se malo obaziremo. Molilo bi se sa više žara i revnosti za one jadne duše koje za života možemo tako lako pomoći. Drugo poglavlje. O čistilišnim mukama određenim za svaki pojedini grijeh. Pogled na čistilište po svetoj Mariji Magdaleni de Paci. Ako od općenitih osvrta o težini muka u čistilištu na koje smo do sada ukazali, prijeđemo na muke koje su određene za svaki pojedini grijeh, najbolji će nam vodič biti objave svete Marije Magdalene de Paci, koja je među svim kanoniziranim svecima od strane crkve poslije svete Franciske Rimske ostavila najveći broj vrlo detaljnih zapisa, iako se može tako reći da je i najtočniju topografiju čistilišta. Jedne večeri dok se sa nekoliko sestara šetala po samostanskom vrtu, na jednom je pala u ekstazu te su je čuli vikati više puta. Dobro, pretrčat ću krug, dobro, pretrčat ću krug. S tim riječima je htjela zadovoljiti zahtjevu njezinog anđela čuvara koji ju je pozvao da pohodi čistilište. Tako su je vidjele njezine sestre sa strahom i divljenjem kako počinje taj strašan put, a o kojem je ona prekrasno zapisala pošto je izašla iz ekstaze. Kroz dva sata bez prestanka vidjeli su je kako je išla unaokolo oko samostanskog vrta, zaustavljajući se samo najvjerojatnije kada joj je anđel čuvar nešto pokazivao, dok je ona kvrčila ruke od bole u supatnji i postajala blijeda u licu. Tako se kretala dalje, pognuta prema zemlji, kao da je pritišće teški teret k zemlji, dok je u licu pokazivala strašne znakove straha i užasa. Sestre su je slijedile, upijajući sa pobožnom žeđi svaki njezin vapaj straha i samilosti, koji bi joj znali pobjeći ponekad iz usta. Ponekad se čulo kako viče, o kakve muke, milosrđe, Bože moje, milosrđe, presveta krvi moga spasitelja, siđi na ove duše, oslobodi ih od njihovih muka. Jadne duše, koliko samo trpite. A ipak vas vidim sretne i zadovoljne u tim strašnim mukama. A ima i onih koji trpe još više. Jedan put je uzviknula. Kako bih voljela da ne promatram izbliza te jadne duše tako izmučene. Ipak je morala poslušati i sići isto tako u druge provalije. No, nakon što je zakoračila par koraka, na jednom se zaustavila, sva uplašena i drhteći derujući se uzviknu. Kako svećenici i redovnici u tom užasnom mjestu, ah, Bože moj, Bože moj, vidim ih kako užasno trpe. Užas i podrhtavanje treslo je njezino tijelo po kojima se moglo samo zaključiti snaga jakosti te muke koje je onoga časa promatrala. Izašavši iz zatvora svećenika, prešla je mjesta koja su manje strašna, te ode tamo gdje su jednostavne duše, djece i oni čiji grijesi nisu tako teško kažnjeni, te su bili počinjeni u neznanju. Tamo nije bilo ništa drugoga, već samo led i vatra, te su duše prolazile sada iz jednoga stanja u drugo. Tamo je svetica prepoznala dušu svoga brata, koji je umro prije kratkog vremena, te su je čuli kako viče. Jadna duša moga brata, kako trpiš?
a ipak se tješiš, sva goriš, a ipak si zadovoljna, jer znaš da su te muke put prema sreći. Muke su određene već prema počinjenim grijesima. Pošto je prešla par koraka, dala je na znanje da promatra duše koje su puno nesretnije, te poviče, ajme kako je strašno ovo mjesto, kako vrvi odvratnim demonima i užasnim trpljenjima. Tko su, moj Bože, ti nesretni patnici? Ajme, kad ih, kako ih vidim probodene vrhovima najoštrijih igala, skoro su razderane. Tada joj bi odgovoreno da su to one duše koje su u životu nastojale samo da se drugima svide, te su znale biti dvolične. Prolazeći dalje vidjela je jednu hordu koju je nešto guralo prema nekom mjestu, a izgledala je kao pritisnuta nekom prešom. Shvatila je prema objavi da se nalazi među dušama nestrpljivaca i neposlušnih. Dok ih je tako promatrala, gestikulirala je, sada saginjući glavu sve do zemlje, pa ukočivši užasnuti pogled u jednu točku, ili je uzdisala iskazujući na taj način duboko suosjećanje. Malo kasnije činilo se da je postala još više žalosna, te vovi poviče od straha. Ulazila je tada u zatvor lažljivaca. Poslije no što je dobro točno pogledala, reče jakim glasom da se lažljivci i prevaranti nalaze najbliže paklu, te da su njihove muke užasne, da im se u usta lijeva topljeno olovo dok su oni uronjeni u jezero od leda, tako da istovremeno i gore i smrzavaju se. Stigavši do zatvora gdje su oni koji su sagriješili zbog velike slabosti, poviče, ajme, ja sam mislila da ste vi duše koje ste sagriješili iz neznanja, ali sam se prevarila, jer vas vidim kako gorite u mnogo žešćoj vatri. Tamo malo dalje prepoznaš krce, što se tope kao olovo u visokoj peći. Zatim prođe pokraj dužnika božanskoj pravdi radi grijeha bludnosti. Ti su im grijesi oprošteni, ali nisu dosta zadovoljili za te grijehe za vrijeme zamaljskog života. Njihov zatvor je bio tako prljav i smrljiv, da samo vidjevši ga izdaleka, zatvaralo ti se srce. Svetica je prošla dalje bez riječi, ali na kraju njezinog strašnog hodočašća čulo se kako je viknula. Naučite me, gospodine Isuse, kakva je bila vaša uzvišena nakana kada ste mi pokazivali sve te užasne muke. Možda da zadovoljite moje vruće želje da saznam gdje se nalazi duša mog pokojnog brata, ili da me potaknete da se molim sa više žara za duše koje podnose čistilišne muke, jer se do sada nisam dovoljno molila. Ne, sada shvaćam što ste vi htjeli. Na taj način ste htjeli da bolje shvatim kakova i kolika je vaša bezgrešna čistoća u vama. Iz zatvora bestidnika pošla je onaj ambicioznih i oholih, koji užasno trpe u dubokim, teškim tminama. Jadni, reče, oni koji su se htjeli uzdići iznad drugih, sada su osuđeni živjeti u potpunoj tami. Zatim je vidjela nezahvalnike prema Bogu, tvrdoga srca i koji nisu znali nikada što to znači ljubiti svog stvoritelja, otkupitelja i oca. Te duše žive utopljene u jezeru od tekućeg olova. Kaju se jer su ostale besplodne, po njihovoj nezahvalnosti za sve izvore milosti. Na kraju, u zadnjem zatvoru, vidjela je duše koje tokom života nisu bile posebice sklone niti jednoj grešnoj navici, no sudjelovale su u svim grešnim prigodama sa malim prekršajima, primijetila je da moraju za svaki grijeh posebno trpjeti kaznu u manjim količinama. Poslije 2 sata tako teškog i mučnog hodočašća, svetica se vratila iz ekstaze, ali tako slaba i moralno utučena, da je ta utučenost trajala više dana i trebalo je vremena da se oporavi od sjećanja tog strašnog prizora, koji je vidjela vlastitim očima. Sve te detalje i još neke druge, koje sam radi prostora propustio, nalaze se u životopisu svete Marije Magdalene de Paci, a napisao ga je Isusovac, pater Kepari. O simboličkim kaznama. U ostalom nalazimo iste sitne pojedinosti u zapisima svih svetih duša koje su imale posebni dodir sa čistilištem. Tako životopis svete Marije Franciske od Sakramenta posebno je poučavan glede ove teme. Ona je imala tako prisan odnos sa dušama u čistilištu, te su ove više puta dolazile u mnoštvu u njezinu ćeliju,
čekajući ponizno svaka na svoj red da bi pobožna redovnica molila za njih. A da bi je potakli na veću samilost prema njima, dolazile su sa predmetima po kojima su griješili, a koji su sada bili sredstvo njihove muke i trpljenja. Biskupi, na primjer, dolazili su sa mitrom svom u vatri na glavi, u ruci su imali užarani pastoral sa plaštem u plamenu. Optuživali su se da su kažnjeni na taj način jer su ambiciozno željeli biskupsku čast, jer nisu izvršili mnoge dužnosti vezane uz to imenovanje. Svećenici su se ukazivali sa svećeničkim liturgijskim odijelom u plamenu, sa štolom koja je postala užareni lanac, sa rukama prekrivenim i pojedinim od odvratnih čireva. Ispovjedali su da su kažnjeni na taj način jer nisu savjesno slavili Božja tajstva. Jednoga dana vidjela je nekog redovnika prekrivenog sa skupocijenim nakitom, sa škrinjama, sa mekanim stolicama, sa slikama, sve to bilo u plamenu. To je sačinjavalo njegovo čistilište, jer dok je živio, skupljao je sa užitkom sve te stvari u svojoj ćeliji, iako je položio zavjet siromaštva. Neki odvjetnik joj se ukazao sav izranjen, sa odličima i svim svojim profesionalnim instrumentima oko njega. Bilo je tu pero, papir, tinta, kojima se služio za nezakonita odobrenja. Bila je tu i torta sa plodom njegove nepoštene zarade. Svaka od tih stvari bila je užarena, te je jadnik bio sav ispečen i strašno je gorio. Tako po Božjem prepuštanju, ono što nam je u svijetu služilo da griješimo, sada u drugom životu postaje nam trpljenje za zadovoljštinu. Objave istog tipa nalazimo u procesu kanonizacije svetog Bernarda iz Siene, Vita San Bernardinis Senesi 20 maj suplementa. Neki dečko je umro u 11. godini života, dok je trajao pokop po molitvama svetog Bernardina, stresao se kao iz nekog dubokog sna, te je počeo pričati sve što je vidio na drugom životu. Nakon što je ispovjedio sa zastrašujućom preciznošću sve muke i trpljenja prokletnika u paklu, kao i neizmjerne radosti blaženika na nebu, poče govoriti o čistilištu. Dok je govorio o raznim mukama predodređene za svaki grijeh, opisao je sa istom preciznošću sve užasne muke koje smo opisali u prethodnim poglavljima, te stoga ne želim ponavljati sve od početka, jer se sve može čitati u originalu kod Bolandistija. Po koji put se dešava da se kazna za neki grijeh ne zadovoljava sa instrumentima koja su služila tom grijehu, već se zadovoljština daje sa simboličnom kaznom koja duša na jedan bolni način posjeća na grijeh, dušu posjeća na grijeh. Neki bogati kavalir je htio ženiti neku plemenitu rimsku djevicu koja je sljedeći savjete patera Zukija, njenog ispovjednika, posvetila svoj život Bogu zavjetom čistoće. Onaj kavalir usudio se čak napastovati je u mjestu gdje je odredila provesti svoj posvećeni život i svoje posvećeno djevičanstvo. Jednoga dana, pater Zuki, susrevši ga u jednoj ulici Rima, strogo ga prekori radi njegovog nedostojnog ponašanja, zaprijetivši mu sa svim mogućim Božjim kaznama, ali uzalud. 15 dana poslije kavalir umre, poslije nekog vremena, djevojka osjeti kako je netko povlači za odjeću, te ču glas koji joj govoraše, dođite u parlatori. Ona ode te vidje tamo čovjeka kako se šeće. Ona ga upita sva preplašena tko je i što je došao u taj sat tražiti ovdje, te što hoće od nje. Ona je ne odgovorivši ništa okrene se prema njoj, te se zaustavi pred njom i ona ga mogne prepoznati. Bio je to kavalir zaljubljenik koji otvori plašt što ga je pokrivao te joj dade vidjeti željezne lance oko vrata, te one druge obješene o lancu oko vrata. Drugi su mu pak lanci stiskali pulseve na rukama, a treći noge ispod koljena. Dostojna kazna za onoga koji je htio svezati lancima ljudske ljubavi Isusovu zaručnicu. Zatim reče stravičnim glasom, molite za mene i nestade. Iz života pater Nikole Zukija, knjiga 1, poglavlje 9. Isto tako bila je simbolična kazna koju je Bog odredio za irskoga kralja. Dok je jednoga dana sveti Korpreo, biskup tog naroda, molio božanski časoslov, vidje pred sobom
na jednom jednu strašnu prikazu, vrlo blijedu u licu, sa plamenom ogrlicom oko vrata, prekrivenu sa jednim prljavim i podaranim plaštem. Plašt mu je jedva pokrivao pola tijela. Svetac ga upita tko je. Ovaj odgovori, ja sam Malahija, bio sam kralj Irske. U mojoj tako visokoj službi mogao sam učiniti mnoga dobra djela dok sam živio, kao i mnoga kreposna djela, no jer ih nisam izvršio, sada sam stravično kažnjen. Ja nisam htio, o jao meni, poslušati mog ispovjednika, koji me je poticao na pokoru, a da ga što lakše podvrgne mojim prohtjevima, ponudio sam mu jedan dragocjeni zlatni prsten, za kaznu zato sada me vidiš. Sa tom ogrlicom koja me pali na užasan način. Isti moj ispovjednik ne bi mi mogao pomoći, jer je i on bačen tu dolje, radi njegove obzirnosti prema meni. Nosi ogrlicu slično mojoj, ali još više plamteću i mučniju. Pošto ga je biskup upitao što znači onaj prljavi i poderani plašt što nosi, odgovori, i to je jedna posebna kazna za jedan grijeh što sam počinio. Poslije, no što sam dao takav prljavi plašt i poderan jednom siromahu, koji je bio skoro gol, a molio me za milostinju jedno odijelo, za nesavršeni čin ljubavi koji sam učinio, trpim ovu kaznu. U kronici piše da Korpreo odmah započe moliti sa čitavim kaptolom, te nakon 6 mjeseci molitve pokojnom kralju bi olakšana kazna, a nakon nekog vremena bi posve oslobođen, samo njegov ispovjednik. O posebnim kaznama za pojedine grijehe. No uđimo dublje u pojedinosti mnogih trpljenja i ne samo to, reći ću ovako, nezadovoljni sa općenitim pogledom na panoramu čistilišnih muka, proučavamo u objavama svetaca posebne muke koje je Božja pravda dodijelila za one grijehe koja se veličanstvu Božjem najviše gade. Između ostalih, Bog kažnjava posebnom strogoćom taštinu. Citirat ću ovdje primjere kojima bih htio da ozdrave mnogu lakoumnu mladež koja troši vrijeme u ukrašavanju i uređivanju da bi se svidjeli u ovome životu, dok se nagomilavaju strašne muke na drugome svijetu. Prvi primjer je od svete Brigite. Svetica u jednoj od svojih ekstaza u kojima je upoznala čistilište primijetila između ostalih neku djevojku visokog plemstva koja joj je ukazala koliko trpi da zadovolji radi grijeha svoje taštine. Njezinu glavu koju je za života posebno pazila i njegovala sada je izjedao najvrući plamen iznutra i izvana, ramena i ruke koje je voljela nositi otkrivene bile su stisnute užarenim željeznim lancima. Noge, tako lake u plesu, sada su omatale i izjedale zmije, te su ih ogađivale sa svojim ogavnim izlučivanjima. Svi dijelovi tijela koje je za života običavala ukrašavati nakitom sa perlama, cvijećem, sada su bili izloženi strašnim mukama. I hodala je vičući, majko moja, koliko si sagriješila prema meni. Tvoja prevelika popustljivost gora je od najgore mržnje kojom si me mogla mrziti. Ti si učinila da padnem u tako strašne muke. Ti si me vodila na slavlja, na plesove, na priredbe, na sve svjetovne sastanke, a koji su samo za propast duša, radi koji sada tako bijedno trpim. Iako se me pokoji puta upućivala da se molim, te na dijela kreposti, to je skoro sve izgubljeno radi tolikih užitaka i samodopadnosti koji sam ja uživala tokom života. No ipak neizmjerno sam zahvalna Bogu jer nije dopustio moje vječno prokletstvo. Prije no što sam umrla, pokajala sam se, ispovjedila sam se, iako sam sve to učinila iz straha pred mukama koje su me mogle očekivati na drugom svijetu. Dakle, moja ispovjed nije bila valjana. U času agonije sjetila sam se gorke muke koje je Spasitelj pretrpio, te sam se tada iskreno pokajala za grijehe, obećavši ako budem imala još vremena da ću za svoje grijehe zadovoljiti pokorom. Životopisac nadodaje da je svetica to viđenje pripovijedala rođakinji od pokojnice. Ona se je tako impresionirala da se odrekla svjetske taštine, te se zatvorila u samostan i podvrgla teškim pokorama. Tu je sveto živjela i sveto umrla.
Drugi primjer je uzet iz života Maje Vilani, a napisao ga je Pater Maši. Dok je jednoga dana službenica Božja molila za duše u čistilištu, u duhu je bila prenesena na mjesto muka. Između svih mučeničkih duša vidjela je jednu koja je trpjela više nego sve druge. Izgarala ju je vatra od vrha do dna, jednostavno ju je omotala, plamenovi su je neprestano izgarale. Službenica Božja je upita zašto toliko trpi i da li ima jedan čas odmora od tih muka. Na što ova odgovori: već dugo vremena kako se nalazim ovdje, da strogošću zadovoljim za svoje grijehe taštine koje sam počinila u prošlom životu živeći u luksuzu, no do sada nisam nikada dobila nikakve olakšice, jer je Gospodin u svojoj pravednosti dopustio da me potpuno zaborave moji rođaci, moji sinovi i prijatelji. Jer kada sam ja bila živa, sva sam se predala taštini, svjetskoj slavi, slavljima i užicima. Vrlo rijetko sam mislila na njega i na dužnosti koje sam imala po mom rangu. Nisam se zadrugo brinula, nego kako ću povećati svoja bogatstva, te prestiž moje kuće. Rekavši to, nestade. Drugi teški grijeh kojeg Bog strašno mrzi jest sablazan. Proklet onaj po kojem dolazi do sablazne, reče Sin čovječi, ako te tvoje oko navodi na grijeh, iščupaj ga iz tebe. Bolje ući u život vječni sa jednim okom i jednom nogom, nego li imati obje i ući u vječnu vatru. Ovdje dobro dođe ponoviti o onim prokletim slikama koje se pod izlikom umjetnosti nalaze po kućama mnogih katolika, a koje pomažu da se duša izgubi. Neki slikar, vrlo vrijedan i vrlo krepostan, pošto se poveo za zlim primjerom, naslikao je neke nečedne slike. No, obrativši se, posvetio se isključivo slikanju samo svetih slika. Među zadnjim njegovim djelima bila je jedna velika slika naslikana u karmeličanskom samostanu. Pošto ju je završio, smrtno je bolio, te je zamoli za milost prajora onog samostana, poklonio je samostanu sav novac za to skupo učinjeno djelo, no zamolio je da redovnici služe za pokoj njegove duše toliko misa već prema vrijednosti poklonjenog novca. Umro je i malo dana iza toga događaja, u krilu Gospodnjem, neki redovnik, ostavši na koru, vidje ga svega uplakanog mučeći se u vatre. Začuđen, zapita, da li on zaista onaj dobar slikar što je umro prije kratkog vremena i zašto ga vidi u tom tako jadnom stanju? Kad sam predao dušu Bogu, reče, našao sam se pred njegovim sudom, okružen mnogim osobama, te su me duše optuživale, jer ih je moja jedna nečedna slika navodila na zle misli i nečiste želje, te sam stoga bio kažnjen na čistilište. Ono što me najviše uplašilo, kada sam vidio druge osobe koje su izlazile iz pakla vičući da sam ja bio uzrok njihova pada u vječno prokletstvo, te su zahtijevale u ime pravde da i ja primim istu kaznu. No na sreću dođoše s neba mnogi sveci koji su me branili pred božanskim sucem, govoreći da je to bilo djelo mog neiskustva iz moje mladosti, te da sam to popravio sa mnogim djelima koja su poticala na dobro mnoge duše. Tada sam bio tek spašen vječne muke, ali osuđen da trpim u toj vatri dok ona nečedna slika ne izgori, te ne mogne više nikome nauditi. Zato vas molim, dobri oče, da odete kod vlasnika te slike, te da mu kažete gdje se nalazim, jer sam popustio njegovim molbama. Zamolite ga u moje ime da tu sliku baci istog časa u vatru. Ako odbije molbu, ja o njemu. Kao dokaz najavljujemo da će ubrzo izgubiti za kaznu za taj grijeh dva svoja sina. I ako odbije poslušati božanski savjet, umrijeće prije vremena. Vlasnik slike, saznavši te stvari, odmah spali sliku. Ipak u manje od mjesec dana vidje umrijeti oba svoja sina. Tako se rastuži da ostatak svoga života provede u pokore, za zadovoljštinu za zlo koje je načinio, naručivši i zadržavši skandaloznu sliku. Drugi grijeh za koji Bog pridržava posebno tešku osudu jesu neumjereni razgovori. Ako neki čovjek ne uvrijedi riječju, taj je čovjek savršen, rekao je apostol sveti Jakov, i to s razlogom, jer jezik je brdo zla. Da ne govorimo o psovkama, o nedoličnim odlukama, o ogovaranjima, klevetama,
Tko od nas ima, a da se ne bi prebacio tisuće i tisuće takvih lakih i beskorisnih riječi, za koje je božanski učitelj rekao da će se tražiti račun na sudu. Primjeri koje ovdje donosim htio bih da navede malo na razmatranje one lakovjerne osobe, profesionalne zlonamjernike koji su prvi počasti na govornim svjetskim skupovima, te su uvijek spremni nasmijati druge na račun svog bližnjega. Opat Durando, prior jednog benediktinskog samostana, zatim biskup Tuluza, bio je čovjek rijetkog pijeteta, vrlo umrtljen, pun revnosti u duhovnom rastu, no volio je previše šale, te nije znao baš skratiti jezik. Još kada je bio običan monah, njegov opat Hugo ga je puno puta opomenuo, nagovijestivši mu da ako se ne popravi u toj pogrešci, da će mnogo trpjeti u čistilištu. Ali on nije pridavao previše važnosti tim riječima, te je nastavio tako prvo kao opat, a zatim kao biskup, prepričavajući pregršala i nepodopština. No nakon smrti je vidio koliko je bio istinit nagovještaj opata Huge, jer kada se Durando ukazao jednom redovniku svom prijatelju, zamolio ga je da se zauzme za njega, jer je strašno trpio u čistilištu, zato što je bio neumjeren govoreći o drugima. Sakupivši se tada, svi monasi odluče da će čitava njihova zajednica kroz 8 dana održavati strogu šutnju za pokoj te duše. Nakon 8 dana ukaže se ponovo duša pokojnika, žaleći se jer je jedan redovnik prekršio šutnju. Nije bio oslobođen i ništa nije vrijedilo za pokoj njegove duše. Zajednica ponovi istu pokorničku vježbu koju su svi drugi strogo održali. Nakon 8 dana ukaže se Durando obučen u svojoj biskupskoj halji sa smješkom na ustima, najavljujući da je njegovo ispaštanje završeno. Što se tiče laži, već smo saznali iz objave Svete Marije Magdalene de Paci kako se kažnjava na posebno stravičan način, jer je Bogu vječno istini odurna i svaka najmanja laž. U velikom broju kazanja vidimo te jadne duše koje nam savjetuju da se odreknemo sa svom pažnjom svake laži. Tvrde da se svaka laž itekako plaća gorkim mukama, iako to neki u ovom životu smatraju samo glupim pretjerivanjima. Na isti način stavljaju na srce svetim dušama da se ne zavjetuju tako olako, a kada se zavjetuju da te zavjete vjerno izvrše, jer je tu Božja pravda nepopustljiva. O takvom primjeru želim tu iznijeti jedan primjer nađen u životopisu Dionizija Kartuzijanca. Taj je redovnik bio prisutan kod jednog umirućeg novaka koji se prije mnogo godina zavjetovao da će 2 puta izmoliti čitavi salteri, ali to nije nikada izvršio. Našao se sav užasnut na času smrti, strahujući pred pravdom Božjom. Tada Dionizij, da ga ohrabri i utješi, u tim zadnjim časovima obećao mu da će izvršiti taj zavjet umjesto njega, ako to dopusti Božja pravda. Poslije Novakove smrti dobar redovnik i sam zaboravi što je obećao, dok je onaj jadnik trpio u vatri čistilišnih muka. Jednoga dana po dopuštenju Božjem, ukaza se Dioniziju da ga podsjeti na obavezu koju je preuzeo na sebe. Pokojnik se ukaže sav žalostan i bolan, te reče ove riječi: "Milost, milost." Sav u čudu i žalostan zbog svoje zaboravnosti, dobar otac je htio rastumačiti toj duši uzrok zaboravnosti, ali pokojnik je samo viknuo: "Kada bi vi trpjeli samo tisućiti dio mojih muka, ne bi prihvatili nikakvu ispriku, makar kako ona bila opravdana. Istoga bi časa izvršili obavezu koju ste se preuzeli pred Bogom, da ćete učiniti za mene." Tako rekavši, nestade. Htio bih da ljudi ovog lijepog svijeta, čiji je život pun mekoputnosti i senzualnosti, a nije ništa drugo nego jadan niz grijeha, da promisle bar jedan čas na pokoru koju će morati vršiti na drugom svijetu, ne gledajući na strašnu opasnost od prokletstva kojem izlažu vlastitu dušu. Sigurno da svjetovni raskošan život priprema duši jako teško čistilište. Službenica Božja Franciska iz Pamplona, poznata po svom viđenju čistilišta, vidjela je tako jednom nekog poznatog svjetskog čovjeka koji je bio jako dobar kršćanin, a bio osuđen da trpi u čistilištu kroz 59 godina, jer je previše volio ugodnosti života. Neki drugi 35 godina, iz istih razloga.
Neki treći koji je još i kockanje volio, 64 godine. Uzrok tako teških osuda što u rastrošnom i svjetovnom životu nije moguće ne sagriješiti u malim pogreškama, pošto ti grijesi nisu okajani pokorama, nakupe se mnogi dugovi pred sudom Božjim, tako da ono što se moglo lako otplatiti u ovom životu, sa pokojim mrtvljenjem i pokorom, mora se platiti godinama čistilišnih muka. Skrupuloznost sama po sebi nije grijeh, ali preko nje se počine mnogi grijesi jer ste previše vezani za svoju volju i radi kćeri oholosti, od koje i potječe skrupuloznost i tu manjkavost Bog osuđuje. Gore navedena sestra Franciska iz Pamplona vidjela je mnoge duše koje su bile izvanredno skrupulozne kako trpe u čistilištu strašne muke sumnje, tame i čak strah za svoje vlastito spasenje. Mlakost se isto tako kažnjava velikom strogoćom u čistilištu. Sveta Marija Magdalena de Paci, dok je jednog dana molila pred presvetim sakramentom, vidjela je kako iz zemlje izlazi duša jedne redovnice koja je imala samo tu pogrešku da se tu i tamo nije pričestila danima kad je to nalagalo pravilo. Za kaznu bila je prekrivena vatrenim plaštem, ispod kojega se naziralo prekrasno bijelo odijelo. Pokleknuši pred tabernakulom sa velikim poštovanjem i pobožnošću, ostade tamo moliti u adoraciji čitavi sat vremena. Magdalena je prepoznala tu dušu u muci, po objavi koju je primila, jer je bila mlaka u primanju Euharistije. Bila je kažnjena da se svaki dan klanja pred presvetom hostijom, obučena u plamteći mantil, da bi zadovoljila za svoju hladnoću. Bijela haljina koja ju je branila od te vatre bila je nagrada za njezino očuvano djevičanstvo. Kroz neko vrijeme je ta duša dolazila na svakodnevno klanjanje, dok joj molitve svetice i njezina zadovoljština ne povedeše u nebo. Mnogo strože je bio kažnjen neki klerik, ali radi mnogo težih propusta. O onima koji se ne obraćaju sve do smrtnog časa. Našavši se na času smrti, a jer nije htio nikako priznati svoje stanje, zbog tako česte iluzije nekih klerika, koji su običavali vidjeti druge kako umiru ili stoga jer se bojao iz fatalnih predrasuda, ili onoga čega se boje mnogi bolesnici zadnjih sakramenata, toliko je kasnio i odgađao tako da je umro bez posljednje pomoći Svete crkve. Dok su ga odvodili na pokop, jadni svećenik otvori oči te reče jasno ove riječi: za kaznu radi zakašnjenja da primim zadnje sakramente, a koje sam ja sam uzrokovao, osuđen sam kroz 100 godina na muke u čistilištu, da sam primio posljednju pomast, kako je to bila moja dužnost, izbjegao bih smrti pomoću tog sakramenta koji ima dar da ozdravlja bolesne, tako bih imao vremena činiti pokoru, dok sada trpim užasne muke. Rekavši to, zatvori oči, ostavivši sve užasnute oko sebe. Što se tiče onih koji skoro čitavi život provode u smrtnom grijehu već po navici, te odgađaju svoje obraćanje na času smrti, kada se i uspiju spasiti od vječne smrti u paklu, podnose takove muke da nam sljedeći primjer može dati samo neku blijedu ideju o tome. Barun Ivan Sturton, engleski plemić, iako katolik u dnu srca, da bi sačuvao svoje časti na dvoru te da izbjegne kraljev bijes, prisustvovao je redovito liturgijskoj protestantskoj službi, te je na vani izgledalo da vrši sve propise anglikanskog kulta. U svojoj kući je pak sakrivao jednog svećenika katolika, pod strašnim rizikom mislio je da se može poslužiti njegovim ministerijem da bi se opravdao pred Bogom na času smrti. No umrije po sudu Božjem naglom smrću, te nije imao vremena pokajati se i obratiti kako je on to računao, no ipak po milosrđu Božjem za sve ono što je učinio za katoličku crkvu u progonstvu u tom kraju, primio je milost savršenog pokajanja, te tako dakle vječno spasenje. No morao je u čistilištu platiti i tekako skupo svoju nehajnost. Prošle su mnoge godine iza njegove smrti, žena udovica se preudala i imala 2 kćeri, jedna od njih bila je živi svjedok događaja koji slijedi.
Jednoga dana moja majka zamoli pater Kornelija, čovjeka vrlo zaslužnoga koji je poslije umro mučeničkom smrću za vjeru, da služi svetu misu za pokoj duše njezinog prvog muža Ivana Sturtona. Ovaj prihvati i dok je bio na oltaru između posvećenja i spomen pokojnika, ostade dugo vremena zadubljen u molitvu. Poslije svete mise održava je kratku propovijed, u kojoj je ispričao da je pod molitvom za pokojnike imao sljedeće viđenje. Pred njim se ukazala velika prostrana šuma, sva u plamenu. U sredini se borio jadni barun, molećivo vičući i plačući. Optuživao se za grešni život koji je provodio u svijetu i na dvoru, te kada je detaljno ispovjedio sve svoje grijehe, jadnik je svršio sa Jobovim riječima: "Milost, milost, barem vi koji ste mi prijatelji, jer me udarila ruka gospodnja." To rekavši, nestade. Pater Kornejle, dok je to prepričavao, plakao je gorkim suzama, dok je sva naša obitelj i rođaci oko 88 osoba plakalo. Tada smo vidjeli na zidu gdje je bio prislonjen oltar svjetlo slično kao užareni ugljen. To je bilo ono što je prepričavala Lady Arundel, to svatko može čitati u povijesti Engleske od Daniela. Dva grijeha koje se čini, Bog kažnjava velikom strogošću na drugom svijetu. To su grijesi protiv pravde i ljubave. Što se tiče prvog izgleda da se Bog drži točno onih asioma koje su dali teolozi, ne oprašta se grijeh ako nije vraćen dug. O trajanju čistilišnih muka ili čistilišta govorit ću na drugom mjestu u teološkom vidu odnosa, no ako se držimo onoga što nam govore objave svetaca, ona prestaje već sada i to u pravom smislu riječi i to na neodlučni način. Citirat ću ovdje neke primjere. Umro neki bogataš, a da nije stavio u red svoju ostavštinu. Ukaza se nakon nekog vremena pater Agostinu de Spinoza, koji je čitavi svoj svetački život posvetio spasu duša iz čistilišta. "Poznate me?" upita ga pokojnik. "Svakako," odgovori otac, "i dobro se sjećam da sam vam dao sakrament pokore par dana prije nego što ste prešli u drugi život." "Da, tako je bilo," doda ovaj, "no došao sam po posebnoj milosti Božjoj da vas ponovo vidim, te da vas zamolim da molite milosrđe Božje da mi se smiluje po vašim molitvama. Molim vas da izvršite neka djela koja neka mi skrate muke u čistilištu. Prvo vas molim da pođete sa mnom na kratki put." Na tu molbu otac odgovori da ga ne može slijediti bez dozvole poglavara, no ovaj ga je tako dugo držao u ćeliji dok nije išao moliti poglavara. Pater ode reći patru rektoru o ukazanju koji se ispočetka pokaza nesklonim, te dade takovu dozvolu, no nakon nove molbe dade dozvolu, iako sa nekim strahom. Pozove zatim sve patre iz kolegija te im naredi da se mole da uspije ta čudna zadaća. Kad se pater Agostino vratio u svoju ćeliju, našao je tamo pokojnika kako ga čeka, koji ga uze za ruku bez jedne riječi, te ga povede do jednog mosta nedaleko od grada. Tu zamoli patra da ga pričeka dok vidi što je sve potrebno, te da će se ubrzo vratiti. Brzo se vratio sa velikom torbom punom novaca. Jedan dio novca izvadi te reče: "Oče, preklopite preklop vašeg mantila i primite ovu kovanicu. Drugo ću nositi ja sve do vaše ćelije. Tamo ću vam je dati." Kad su stigli, pokojnik mu dade ostatak novca, pruživši mu napisani papir, te mu reče: "Iz ovoga spisa ćete vidjeti koliko i komu ja dugujem i tko meni mora vratiti novac. Vidjet ćete da su neka djela za pokoj moje duše, ostalo ostavljam vašoj razboritosti da slobodno podijelite iz ljubave. Naravno da ćete vi znati bolje to raspodijeliti nego što bih ja to mogao poželjeti." Kako to reče, nestade, a dobar otac ode pred noge svoga poglavara koji je još uvijek molio, te mu ispripovjedi što se dogodilo. Dakle, s dozvolom istoga potraži pomno dužnike kojima na njihovo veliko čuđenje
vrati sav dug, oni primiše taj novac kao poslan s neba, ostatak potroši za služenje svetih misa, za milostinju siromasima, te za molitve redovničkih zajednica za pokoj te duše. Tek što je prošlo 8 dana, evo ponovo se ukaza duša pokojnika, pater Agostinu. Dok je on žarko molio, znakom punim ljubavi i poštovanja zahvali se patru što je tako spremno vratio sve dugove. Posebno mu je zahvalio za žrtve koje je prikazao milosrđu Božijem za njega, po kojem je ubrzo mogao izaći iz čistilišta, rekavši kako sada ulazi u nebo. Drugi primjer je uzet iz životopisa svete Margarite Kortonske. Ta poznata penitentkinja isticala se posebno radi svoje ljubavi prema pokojnicima, te su joj se stoga mnogi ukazivali da bi zamolili za pomoć i molitve. Između ostalih, jednom joj se ukažu dva trgovca, njih su ubili razbojnici na putu. Kako su umrli naglo, nisu imali vremena niti izreći dijelo pokajanja za svoje grijehe. U Božjem milosrđu imali su ipak toliko vremena da se savršeno pokaju, te su se tako spasili. No, kako su tokom života u svom poslu počinili mnoge nepravde, trpjeli su strašne muke. Stoga su molili službenicu Božju da dojavi njihovim rođacima da vrate što prije kome su morali sav novac koji su oni postigli prevarom, jer se bez tog čina neće moći osloboditi tih strašnih muka. Kada povratak nije moguće ostvariti, sam Bog pronalazi putove u svojoj pravednosti. Jednog dana dok se blažena Margarita Alacoque molila za neke pokojnike koji su bili vrlo poznata života, primila je objavu da je jedan od njih osuđen da ostane dugo godina u čistilištu. Još više da sve svete mise i molitve koje su se prikazivale za njega, Bog je odredio da se dodijele onim obiteljima koje je ta osoba uništila i oštetila radi pomanjkanja ljubavi i pravednosti, kako ti jadnici nisu imali sredstava da namijene svete mise i molitve, Gospodin im je dao na taj način. Što se tiče pogrešaka u ljubavi, tu je Bog posebno strog, a napose kada u tome griješe posvećene duše. Uzrok je vrlo jasan. Bog je ljubav, kako kaže sveti Ivan, stoga nema stvari koja ga toliko vrijeđa kao neprijateljstva, neopraštanja, iznašanja tuđih pogrešaka, krivi sudovi i svi ostali grijesi protiv ljubavi, koji se tako često mogu naći kod pobožnih osoba i savršena ponašanja. U životopisu blažene Margarite se čita da su dvije redovnice koje je ona molila poslije njihove smrti ukazale kako leže u zatvoru. Jedna od njih je trpjela mnogo više od one druge. Ova je trpjela mnogo više baš radi grijeha protiv sestrinske ljubavi i radi pomanjkanja onog zajedništva koje mora kraljevati u samostanskim zajednicama. Kako je ona radila protivno toj kreposti, zaslužila je između ostalih muka da ne može primiti molitve koje je zajednica namjenjivala i prikazivala za nju Bogu za pokoj njezine duše. Dobila je samo tu milost u svojim bolima da je mogla primiti molitve od 3-4 sestre iste zajednice koje je ona za života najmanje cijenila i voljela. Evo kako se prema najautentičnijim objavama pravednost Božja primjenjuje za različite grijehe, razne kazne. Poslije ovog tako turobnog hodočašća koje smo prošli, pogledajmo koje bi nas mjesto i kazna čekali prema pravednosti Božjoj, a koje smo mi zaslužili našim grijesima. Nastojimo ih izbjegavati i popraviti se, da smanjimo muke na drugome svijetu.